Pozdrav! Vjerojatno ste čuli za tehniku Ho'oponopono i za knjigu Nulte granice. A ako niste, u svakom slučaju preporučam da nabavite knjigu Nulte granice i da ukucate na YouTube Ho'oponopono ili Hew Len i pogledate zaista inspirativne filmiće koji će vam pomoći u radu na sebi. Ja ću vam sad zaista kratko objasniti kako taj princip funkcionira, kako bi se mogli na to podsjetiti ako ste to već radili u međuvremenu, zaboravili ili zapostavili, ili za vas koji to nikad niste čuli ili to radili da možete odmah početi, jer zaista tehnika djeluje i velika je samopomoć, a vrlo je jednostavna. Dakle, da biste mogli to primjenjivati, morate prije svega prihvatiti jednu stvar, a to je da sve što se dešava u vašem životu, ali baš sve, je vaša odgovornost. 100% samo vaša odgovornost. Dakle, ako vas netko mobingira, to je 100% vaša odgovornost. Ako je netko dobar prema vama, to je 100% vaša odgovornost. Ako vam kao meni netko šalje dnevno, 100-tinjak mailova u kojima piše o svom životu koji zaista nije lijep ili ugodan, to je 100% moja odgovornost, jer sam ja to privukla u svoj život. Dakle, zašto je to sve skupa 100% naša odgovornost? Zato što je to naš život, a mi smo odgovorni za svoj život. Mi svojom vibracijom privlačimo različite događaje, ljude i situacije u naš život i mi smo onda za to 100% odgovorni. Ako smo mi za to 100% odgovorni, onda mi imamo i 100% moć u našim rukama to riješiti. Dakle, ja kao terapeut, kad meni netko dođe na razgovor i kaže svoju priču koja je neugodna, nije on 100% moja odgovornost, nego je moj život 100% moja odgovornost i kad ja to slušam i ako to na mene djeluje, ja između ostalog, osim naravno savjetima i profesionalnim radom sa svojim klijentima, mu mogu pomoći na način da to što sam čula, odnosno te svoje emocije, čistim. Sad, kako ih ja čistim? Prije svega, zašto čistim? Zbog toga što je to moja odgovornost. Ja to čistim iz svojih sjećanja i svoje glave i automatski time kroz vibraciju pomažem i svom klijentu. Sad, kako se to čišćenje konkretno radi? Radi se tako, doslovce čarobnim riječima. Znači, čarobnim riječima čistimo. A koje su to čarobne riječi? Ho'oponopono govori o stvari o 4 fraze, ali najčarobnija je samo jedna, a ona kaže i glasi, slušajte me dobro: volim te, volim te, volim te. To je ta čarobna riječ. Osim tog volim te postoji žao mi je, molim te, oprosti mi i hvala ti. I onda se ponavlja volim te, žao mi je, molim te, oprosti mi, hvala ti, ili govorite samo volim te, volim te, volim te, volim te. Sad, šta to konkretno znači? Ljubav je najjača vibracija u svemiru i bez obzira, ponavljam li mi to kao papige ili zaista to osjećalo u svom srcu, to prije ili kasnije krene djelovati. Na početku, ako i ne možete osjetiti, ponavljate kao papige. Volim te, volim te, volim te, volim te i vidjet ćete da će se vibracija promijeniti. Ali konkretno šta u stvari time kad to govorimo, kome se obraćamo i šta u stvari činimo? Obraćamo se božanskoj inteligenciji. Ta božanska inteligencija se nalazi u nama, nigdje drugdje nego u nama. Ali u nama se nalaze i sjećanja koja u stvari spriječavaju tu božansku inteligenciju da u svojoj punini djeluje na nas. Sa volim te mi u stvari neutraliziramo, odnosno obraćamo se božanskoj inteligenciji i molimo ju da neutralizira naša sjećanja, da ih odvede u nulu. Zato se knjiga i zove Nulte granice. Jer u nuli ne postoje ograničenja. Ne postoje ograničenja za rješavanje naših problema i ne postoje ograničenja da živimo naš božanski život, odnosno najbolju verziju sebe. I zato to volim te dovodi stvari u nulu. Tamo gdje nema sjećanja, gdje postoji samo božanska inspiracija i rješenja za sve naše životne situacije. Dakle, ponavljajući volim te, volim te, volim te, kao da uzimate gumicu i brišete
sve ono negativno. Evo, dok sam odlučila, odnosno čekala sam da mi se uploada neka videa, dobila sam 2 maila, a pritom sam razmišljala u stvari o ovom videu koji vam želim snimiti, i ta 2, mislim, bilo mi je prefenomenalno jer su to baš bila 2 maila dvije osobe kojima je baš ovo sve skupa trebalo, kao da su znale da ću upravo sada snimiti ovaj video. Prefenomenalno. Ali recimo, jedna od njih je danas išla konkretno na zračenje i vratila se, ajmo reći tako, na mjesto zločina u bolnicu, osjetila je mirise i probudila su se njezina negativna sjećanja. I to je vratilo u film njezine bolesti. Znači, ne zračenje, nego negativna sjećanja, miris, bolnički hodnici. Dakle, sjećanja su je odvela u neki film negativni koji je već proživjela. Da ona nije imala ta sjećanja, da nije imala to iskustvo, ne bi imala reakcije kakve je imala kada je došla ponovno u bolnicu. Jer ne bi uopće imala iskustvo te bolnice. Dakle, sjećanja su je dovela u negativno stanje, a ne ono što se doista tada dešavalo. I, znači, frazom volim te mi brišemo ta sjećanja. Kad kažemo žao mi je, mi kažemo u stvari žao mi je za misli koje su me dovele do tih sjećanja. Znači, žao mi je zbog tih mojih pogrešnih sjećanja koje me dovode u to negativno stanje. Ne znam zbog čega, nego zbog misli i zbog sjećanja, zbog toga mi je žao, jer ja zbog toga nisam 100% u božanskoj inspiraciji. I molim te, oprosti, isto upravo zbog tih sjećanja i zbog tog misli, upravo zbog toga što sam dozvolio da sam u tome. Znači, ne zbog ničeg posebno, nego zbog onog što me sprečava da sam u nuli, zbog onog što me sprečava da 100% živim prema božanskoj inspiraciji. I hvala ti zbog toga što me opet vraćaš na pravi put, što me vodiš u nulu i što ću opet živjeti 100% božanski sebe. Dakle, možete ponavljati 4 fraze kao papagaji. Volim te, žao mi je, molim te, oprosti mi, hvala ti. Ili samo volim te, volim te, volim te, volim te, sve dok ne dođete u stanje nule. U stanje da nema sjećanja i da ste potpuno prazni. I time u stvari mijenjate situaciju. Znači, kad ste u nekakvoj ružnoj situaciji, kad nemate nikakvih rješenja, kad ne znate kuda dalje, ne morate ništa posebno napraviti, nego samo govoriti volim te, volim te, volim te, volim te, volim te. Na početku kao papiga, a poslije ćete to raditi zdušno i naprosto će se nešto promijeniti u vama. Učit ćete u nulu, a tamo je božanska inspiracija, tamo su sva rješenja, tamo je visoka vibracija i tamo problema nema. I onda će se kroz to i vanjske okolnosti vašeg života promijeniti, zato što se i vaša vibracija promijenila. Dakle, čak i da ništa ne učinite, vaša vibracija će vas dovesti u područje gdje postoji rješenje i kad ga osjetite, onda naravno poduzmete akciju. Dakle, ne činiti ništa ne znači ne činiti ništa kad osjetite da trebate činiti, nego ne činiti ništa iz niske vibracije, nego kad dođete u visoku i kad vam se ukaže rješenje, onda učinite ono što trebate učiniti. Dakle, Ho'oponopono ili ti nulte granice proučite na videu, na YouTube-u, Hew Len, ne znam, Mabel Katz također ima različitih predavača na tu temu. Ja osobno volim Hew Lena, ali i da ništa ne proguglate, već samo to da govorite volim te, volim te, volim te. Kad imate problemi će se riješiti, uvjeravam vas 100%. I ja kad radim sa ljudima i kada osjećam da su zaista nemoćni i da im treba brzo dizanje vibracije, ja u sebi samo govorim volim te, volim te, volim te, volim te, volim te, i da vidite kako se čuda dešavaju. Eto, toliko. Pozdrav, bok, nadam se da sam vam pomogla.